I ispred stožera Duspara Mirko nezavisne liste večera su se budno očekivali rezultati. A oni su pokazali da je najveći broj građana koji je danas izašao na izbore povjerenje ponovno dao do sadašnjem gradonačelniku. Evo kako je izborne rezultate, mogućnost koalicije i ostale teme komentirao Mirko Duspara. Ja bih rekao da smo pobjednici što se tiče ove izbora za gradonačelnika, nekih 10% razlike od idućeg kandidata. A što se tiče gradskog vijeća, tu smo preko 1000 i nešto glasova u odnosu na drugu stranku, to je HDZ. Znači, bolji rezultat nego na prošlim izborima prije 4 godine. Pa već viđena zadnje dvoje izbore, znači 2013. i 2017. slična situacija bila, znači negdje 10% je razlike. Mislim da je to dovoljno da se i održi. Znači, imamo 15 dana da poslužimo i da popravimo stvari gdje mislimo da se mogu popraviti. Meni je bitno da grad ide napred, da projekti idu koje smo započeli ili koje planiramo, jer pred nama je sad jedna perspektiva od 21. do 27. gdje su ogromna sredstva i gdje se dosta toga može iskoristiti, pogotovo za naš grad, jer planiramo obnovljive izvore energije, planiramo zeleni grad, da to je ono što nam treba. I na razloga koje gdje, mislim da trebamo zajedničkim snagama se izboriti da grad dobije što više.